utakmici, možeš li reći o čemu je riječ? Pa mislim, to svaki navijač Hajduka će znati, to je izjava naše legende Bukle. I mislim da je to dovoljno da znaju šta piše, pa će poslije oni, ako ne zna, će shvatiti. To je samo neki mali detalj što sam ja htio da bude uvijek na meni, jer stvarno Hajduk je ono dio mene od malena, tako da to je ništa nas prasa.